majka koju šarovitu, u grudama sjelu krušovitu. A to ne bi ni guja ni zmija, nego momak Šimić Andrija. Uvijek želja da bi se saznalo sa Šimićom što se događalo. Ma što mi je starac kazivao, slušaj sinko, sve ću ti kazati. U istinu sa mnom ćeš plakati. Grad Ljubuški potiče iz 2. vijeka, o čemu svjedoče iskopine u blizini sadašnjeg naselja. Danas je to moderan grad sa novim višespratnim zgradama, uređenim ulicama, modernom trgovačkom mrežom itd. Teško je prepoznati grad onima koji su tu bili prije 5, 10 ili više godina. Svaki danom se nešto gradi i uljepšava. Od 30.000 stanovnika poljoprivredom se bavi oko 70% stanovništva. Zbog povoljne klime i dosta vode u ovom kraju se veoma mnogo uzgaja rano povrće, vinova loza i duhan. Naša komuna čini napore i u razvoju industrije, posebno metalne. Imamo Ovure Sokola, tvornicu vratila i igličastih ležajeva i Ovur Famusa, tvornicu dijelova vozila, zatim tkaonicu platna i modernu vinariju. U posljednje vrijeme postignuti su značajni rezultati u razvoju ugostiteljstva i turizma. Imamo novi hotel B kategorije u Ljubuškom, kao i nekoliko privlačnih ugostiteljskih objekata, kao što su na vodopadu Kravice i vrelu Vrioštice u Vitini. Zbog blizine mora i prirodnih rijetkosti, ovo područje je veoma privlačno za turiste. Veoma je razvijena zdravstvena služba, moderan dom zdravlja sa 20 liječnika i nekoliko sektorskih ambulanti pružaju potpunu zdravstvenu zaštitu stanovništvu za razliku od stanja poslije Drugog svjetskog rata, kada smo imali samo jednog liječnika. Sve što je postignuto je samo prijegornim radom naših radnih ljudi i pomoću šire društvene zajednice. Posebni rezultati su postignuti u razvoju školske mreže. Za razliku od stanja koje je bilo poslije rata, kada smo imali svega 8 četverorazrednih škola koje je pohađalo oko 1300 učenika, danas imamo 3 osmorazredne škole sa 25 područnih odjeljenja po naseljima i moderan srednjoškolski centar sa gimnazijom i školom sa praktičnom obukom. Škole danas pohađa oko 6000 učenika. Sva djeca su obuhvaćena 8-godišnjim školovanjem. Posebno bih istakao da smo potpuno riješili problem prevoza učenika iz najudaljenijih mjesnih zajednica do područnih škola sa specijalnim školskim autobusima. Od 950 učenika, koliko broji matična škola u Vitini, njih 450 putuje autobusom, tako da je obuhvatnost djece na našem području 100%. Tih 450 učenika putuje u 6 autobusa i u najudaljenija mjesta našeg područja, kao što su, na primjer, Kašće i Grljevići.